Ja dan sam pješačka tur, evo malo došao do zaklona na zelenoj platformi, ne vidim ili sve u redu, nakon ovog olujnog dana vjetra. Mada ovdje mogu reći da slobodno nema toliko jako vjetra kao što je duva na Grlici. Ovdje je svega evo 11 stepeni, na približno nešto iznad 600 metara nad morem. Dobro stoji, odlično stoji. Ja nastavljamo dalje pješačku turu, evo mnogo mi je žao što nemam sačekati dalazak sunca, nadam sunce će biti predivan, horizont je čist, tako čist horizont, za odavno ovako čist horizont nije bio, normalno čim je olujni vjetar da će horizont biti čist, bit će predivan dalazak sunca, ali eto moram nastavljati dalje pješačku turu, da ne bih puno čekao noć, jer ako sačekam dalazak sunca, pošto ne noćim u zaklonu, pri povrat kući moram se pasiti, zgubi po meni čuti od olujnog vjetra, pa bi bilo žao, da ga dugo tražim tu, poput svojim sredima, nema potrebe, da sunce će on doći naredni dana na noćenje, pa će imati prilike da predivan zalazak sunca. Idemo dalje, nastavljamo pješačku turu.